Lijepi pozdrav svima prisutnima. Evo ja bih jedno pitanje imao gospodinu gradonačelniku. Ovako, svjedoci smo da obiteljska košarica je svakim danom sve skuplja i skuplja. I povodom toga sve je veći upit žitelja Labina za poljoprivrednim zemljištem. Zato bi ja izravno pitao gospodina gradonačelnika da li postoji mogućnost da se da u najam neko poljoprivredno zemljište žiteljima Labinštine na recimo uzoru kako ima Poreč, Rovinj i ostale gradovine još u Istri. Hvala lijepo. Hvala vijećniku na postavljenom pitanju. Odgovara gradonačelnik Valter Glavičić. Izvolite. Evo, zahvaljujem na postavljenom pitanju i pokušat ću biti kratak i konkretan. Apsolutno da. Svjesni smo situacije, svjesni smo toga da je i nakon pandemije svijest građana bitno promijenjena, ne bi se usudio reći po tom pitanju u pozitivnom smislu. Svi žele uzgajati vlastito povrće, voće, ljekovito bilje, cvijeće itd. Spremni smo odraditi pripremu za to, poslati javni poziv. Pitanje samo koje će biti mikrolokacije, jer znam da se često puta spominje onako neformalno razgovor Čekić Poljana, ona nije vlasništvo grada Labina, tamo je povrat imovine u tijeku, tamo nećemo moći to staviti da odmah jednu dilemu razriješimo, ali imamo neke druge mikrolokacije o kojima razmišljamo. Imali smo određene upite građana, išli bi u to da se ide na veličinu parcele do 50 metara kvadratnih, da se ide u zakup sa strane građana do 2 godine, nakon toga sa mogućnošću produžetka, uz jasno definirane kriterije i uvjete, ali definitivno da, i mislim da je taj smjer da građani ne samo zbog košarice, i tu se mogu složiti s vama, ali i zbog te svijesti i vraćanju prirodi, i mislim da smo sad tu gdje jesmo i mislim da to možemo sad odraditi. Naše službe će se s tim pozabaviti, očekujemo da ćemo do kraja godine poslati javni poziv.